Kako će MOST izaći na iduće izbore? Ranije ste spominjali koalicije u pojedinim izbornim jedinicama. Jesu li ti dobro završeni? Ono što je najvažnije, dakle, MOST će izaći sa svojim kandidatom za premijera. Uvjereni smo da kompromitiranog Andreja Plenkovića i ovakav HDZ može pobijediti samo netko ko dolazi iz spektra kojem pripada većina hrvatskog biračkog tijela, to je centar i desni centar. I izlazimo sa velikom ambicijom i sa velikim očekivanjima na sljedeće parlamentarne izbore, dakle, i uvjereni smo da će naš kandidat biti taj koji će biti glavna konkurencija ovom kompromitiranom HDZ-u i Andreju Plenkoviću. Kako su vaše očekivanje što se tiče broja mandata? Pa, bit ćemo sigurno veliko iznenađenje. Bili smo i na prošlim izborima kada su nam davali, ne znam koliko, 3 mandata, dobili smo ih 8, sad nam daju u anketama puno više, ali ne vjerujemo ni tim anketama, tako da bit ćemo veliko iznenađenje izbora. Hoćete i sa istom taktikom, sa imenima koja su od ranije poznata javnosti, kao što su Raspudići bili na prošlim izborima? Pa mislim da naš klub zastupnika, ako gledamo ostale klubove, ima najkvalitetnija imena i, dakle, što se tiče same sposobnosti, retorike i umješnosti u snalaženju u politici ovdje u Hrvatskom saboru. Tako da mislim da smo se dokazali, da smo prokušani, da smo iskusni i nemamo razloga eksperimentirati. To mogu drugi koji se baš ne snalaze. A koalicije predizborne? Rekao sam, dakle, postoji mogućnost po pojedinim izbornim jedinicama sa vrijednostno sličnim manjim političkim opcijama. Poput suverenista. Ko je kandidat za premijera? Rekli smo da ćemo o tome odlučiti na jesen, dakle, i unutar same stranke, a vrlo vjerojatno ćemo provesti i određena istraživanja, ali mislim da će to biti slatke brige, da imamo dovoljno jakih imena koje možemo suprotstaviti Andreju Plenkoviću.